Dragi gledatelji, mi smo na 8. Mladifestu Hrvatska, subota, drugi dan je. Program se odvija, a mi smo malo iz tog programa izdvojili za sljedećih nekoliko minuta veličasnog Ivana Grbešića, koji nam je govorio o Karlu Akutisu. Hvala Isu i Marija, dobrodošli u ovaj naš mali improvizirani studio. Uvijek je još bolje vas našao i drago mi je što si ovo spomenuo, dragi Frane, da je ovo već 8. Mladifest, a kao da je jučer bio onaj prvi u Viduševcu. Evo kako brzo godine prolaze, ali to je dobro jer nam daje vrijeme priliku da činimo dobro. I hvala vam što ste ustrajni. Ivan je inače bio s nama tog prvog Mladifesta. 8 godina brzo prođe, jel da? Od Viduševca. Kako ti je ostao sjećanju taj prvi Mladifest? Kad smo već otvorili odmah tu temu. Pa vjerujem kao kad su počeli Mladifesti općenito, pitali smo se a kako će to biti. A danas vidimo da se stvar razvija, da je Mladifest jedno slavlje vjere, jedan događaj evangelizacije i to je ono što nam danas treba. Tako da sigurno trebamo potencirati jer u svijetu individualizma živjeti ovako jedno zajedništvo sigurno današnjim ljudima i mladima godi. Evo vidim da ovdje ima mladih iz mnogih dijelova ne samo naše Sisačke biskupije nego i susjednih biskupija. Ivan nam je govorio o Karlu Akutisu. Karlo Akutis je svetac našeg vremena. On je umro 2006. godine, pa ukratko, ko je bio Karlo Akutis? Ja bih rekao Karlo Akutis jest, jer sveci zapravo nisu prošlost, Bog je vječnost i oni nas iz vječnosti zagovaraju, ali dok je živio na ovoj zemlji, Karlo Akutis je već tada bio jedan Božji influencer, jer je bio jedan sasvim običan mladić koji je na izvanredan način živio evanđelje. I to je nama dobar poticaj danas, kako u svakodnevnom životu biti izvanredni u vjeri, nadi, ljubavi, u onome što činimo u našoj obitelji, što činimo na našem radnom mjestu. Evo nekad čovjek može ući u onu neku težinu života, a evo sveci nam uvijek donose taj miris Uskrsa, da budemo oni koji evo po svecima osjećamo da je Gospodin danas s vama. Rekao je sluga Božji kardinal Franjo Kuharić, veći dokaz da Bog postoji jesu sveci na zemlji nego zvijezde na nebu. Evo, Karlo je u svom životu već u ono vrijeme, koliko je kratko živio, 15 godina bio Božji influencer, a sad vidimo da je za mnoge mlade njegov život otkriće i nadahnuće, da mu se mole, da mu se utječu i da budu online s Isusom. On je geek u raju, odnosno cyber svetac. A za vrijeme predavanja ste progovorili zapravo o jednoj usporedbi. Usporedili ste fra Bonifacija Ivana Pavletića sa Karlom Akutisom. Pa evo, koja je to poveznica? Ko je bio fra Bonifacije? Za možda one koji ne znaju, a prate naš kanal. Fra Bonifacije Ivan Pavletić bio je isto jedan običan mladić koji je doslovno živio evanđelje. Dakle, on je sa seoskih pašnjaka došao do velikih gradova, a ostao je siroče u mjesec dana, umrli mu mama i tata. A dok je on bio malo ovako povučenije naravi, što bismo mi za njega rekli? A uvijek će ostati na pašnjacima i tako će živjeti život. A u njemu je bilo to nešto Božje jer je on bio online s Isusom u ono vrijeme. I onda je sa seoskih pašnjaka došao do velikih gradova jer je izučio zanat postolara, odnosno obućara, popravljuje cipele, najprije u Kutini, onda je otišao u Novu Gradišku, Sisak, Karlovac, onda čak u Maribor, pa u Grac. I tamo je uz jednog prijatelja otkrio duhovni poziv i otišao u Rim, je umro 1897. godine, 35 dana nakon smrti Svete Male Terezije. I umro je na glasu svetosti kao onaj koji je odgajao siročad, ali i novake, buduće mlade redovnike. Tako da je, evo, ja bih za njega rekao da bi on mogao biti naš Karlo Akutis. Zašto? Kada malo čitamo njegov život, a ima već nešto i na internetu, ali postoji nekoliko objavljenih knjiga kako je on bio tražitelj Boga i mladi svjedok evanđelja,
S druge strane, kad mu se molimo u zagovor, evo, ja sam ga upoznao u Rimu kada je bila njegova ekskumacija sa rimskog groblja Verano. Došao je kardinal Bozanić, 4 autobusa ljudi, naših Hrvata, rimski gradonačelnik. To je bilo prelijepo slavlje 2008. godine. Kada sam trebao pisati završni rad na kraju studija, mislio sam, o kome bih mogao pisati, padala su mi na pamet imena mnogih poznatih svetaca, a onda kao svećenik novo utemeljene Sisačke biskupije rekao sam, ako će pisati o mom Bonifaciju. I tako je pala ta ideja i tu sam se zapravo upoznao sa Bonifacijevom braćom u Rimu, koja su onda kasnije došli i u Kutinu stopama njegove svetosti. Evo, tako da sada u Kutini imamo Bonifacijevu braću i tako se realizirao taj magistarski rad koji sam završio, upoznao Bonifacija. Međutim, jednu stvar koju moram priznati, ja sam tada Bonifacija poznao na papiru. Čitao sam o njegovu životu. Ali kad sam došao u Hrvatsku, dobio sam sličice da se ljudi njemu mole u zagovor. I to sam im davao. I vidio sam da mi se ljudi kasnije javljaju da su dobili neku milost. Evo, neki koji su molili Bonifacijev zagovor, na čudo liječnika su potpuno ozdravili. I tako da imamo sada i taj proces da je on sada sluga Božji, a to znači da je u procesu njegov postupak za beatifikaciju. Kada sam rekao da bi on mogao biti naš hrvatski Carlo Acutis, imao je iste oblike pobožnosti kao Carlo Acutis, a s druge strane bio je jedan običan čovjek koji je živio evanđelje na izvanredan način. Pa mislim da nam može biti poticaj da i mi u ovo naše vrijeme živimo evanđelje s entuzijazmom, tamo gdje živimo, tamo gdje radimo. Dragi gledatelji, s nama je bio Ivan Grbešić. Hvala vam na ovom kratkom gostovanju. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima.